Ne razumijem potrebu nekih nacija da grade svoje identitete na antisrbizmu, to jest na mržnji prema Srbima, kao da nemaju na čemu drugom. Evo ja im predlažem neka grade na mržnji prema Turcima, Njemcima, Italijanima, Francuzima, Ugarima ili Bugarima. Svi su nas napadali kroz istoriju. Ipak i jedni i drugi, a i treći i četvrti žive među nama Srbima, najbrojnijim narodom Balkana oduvijek, pa i sada nakon genocida u Drugom svjetskom ratu. Sve te novonastale nacije su u najvećoj mjeri nastale od Srba, uglavnom prevjeravanjem. Doduše i mi Srbi smo nastali od drevnih Srba prevjeravanjem, kada su nam nasilno nametnuli hrišćanizam. Mada smo mi jedini jako mnogo elemenata svoje predhrišćanske vjere zadržali i u hrišćanizmu. Možda nas baš zbog toga mrze, jer nosimo drevnost u sebi koja nedostaje njihovim nacijama. Umovao sam na ovu temu gledajući godinama ispred Likovne akademije u Sarajevu zapišavano postolje bez biste Sarajlije Voje Dimitrijevića. Sada je bista vraćena nakon decenija provedenih u nekom podrumu, ali je oko namjerno skrnavljeno. To je već ozbiljna patologija. Graditi identitet nacije na antisrbizmu.